Citroën C4 Cactus. Više života u vašem životu. Citroën. Života osigurala Croatia. Osigurala Croatia. Junak i kreni u akciju. Odaberi posebno označene proizvode koji ti donose sličice. Zalijepi ih u album i osvoji bilježnicu slikom Super Lorija. Neka super avantura počne samo u NTL-u. Citroën C4 Cactus. Više života u vašem životu. Citroën.
hrvatski način života. Osigurala Croatia. Profesora Marka Kolakovića s Ekonomskog fakulteta u Zagrebu. On će govoriti o tome kako napraviti uspješan poslovni plan. Nemojte se bojati riječi predavanje, naime, profesor Kolaković je iznimno zanimljiv, a vi ste, ovim putem vas potičem da postavite i pitanja, dakle sve što vas zanima, i to vrlo konkretna pitanja možete postaviti i evo dobiti odgovor u ovom ekskluzivnom trenutku. Nakon toga napravit ćemo malu pauzu, a onda nastavljamo zapravo u istom duhu i sa sličnim temama na panelu, na kojem će također profesor Kolaković biti jedan od sugovornika. Razgovarat ćemo o tome kako pokrenuti uspješan biznis i povući sredstva iz EU fondova. Evo, profesore Kolakoviću, izvolite. Dobro, može tako. Hoćete tu ruce držim. Dobar dan svima. Dobar dan, ja sam profesor Marko Kolaković iz Zagreba, Ekonomski fakultet. Imam jedan težak zadatak u ovo kratko vrijeme objasniti vam kako napraviti dobar poslovni plan. Ja ću vam pokušati pokazati kako napraviti poslovni plan, a sad nadamo se da će biti dobar, jer koliko čujem priprema se i natjecanje u poslovnim planovima, gdje će biti i novčane nagrade. Grad Vinkovci također dodjeljuje i prostor u poslovnoj zoni za buduće poduzetnike koji će na taj način moći realizirati svoj poslovni plan, a ja ću ostati u kontaktu i možete slobodno me kontaktirati u buduće za pomoć u izradi tog poslovnog plana. Pa evo sad, da iskoristimo ovo vrijeme i ove specifične uvjete kakve imamo, a vi pokušajte si nešto izabilježiti koga to posebno zanima. Ako ima neko pitanje, slobodno dignite ruku i da pače, neka ovo bude interaktivna nastava i izlaganje, nije ovdje cilj da ja to držim samo kao na fakultetu. Kratka priča za uvod, 2-3 rečenice, par slajdova o suvremenom poduzetništvu 21. stoljeća. I nismo ni svjesni koliko su se promjene dogodile unatrag tih posljednjih 20 godina od primjene interneta, novih suvremenih tehnologija. Svi danas imamo mobitele, smartfone, mi smo stalno umreženi, a svega toga prije 20 godina u poslovnom svijetu i poduzetništvu bilo nije. Slali su se faksovi, pisma, dopisi i sve to trajalo beskonačno dugo. Danas novi uvjeti i sama ta globalizacija, šta god to sve značilo unutra, otvorili su širom vrata poduzetništvu. I zato se 21. stoljeće naziva stoljeće poduzetništva. Međutim, nije to više poduzetništvo iz prošlog stoljeća, ajmo tako reći, iz 90. godina. Današnje poduzetništvo bazira se na strategiji, na strateškom planiranju i strateškom promišljanju, za razliku od, ajmo reći, prijašnjih doba i prijašnjih poduzetništva prošlog stoljeća, koje nije imalo neku specifičnu težinu i strategiju. Glavna strategija je također bila takozvana gerila entrepreneurship ili gerilsko poduzetništvo, kako se to zove u stručnoj literaturi, gdje su poduzetnici brzo prelazili iz grane u granu, cilj je bio isključivo kratkoročni profit. Danas to nije tako. Danas je vrijeme kada svi znamo sve o svima, ako ne znamo, isti tren putem mobitela provjerimo tko je kakav poduzetnik, kakav mu je bonitet, je li solventan ili nije, i nema tu više brzih prilika, odnosno vrlo je malo, ajmo reći, brzih prilika za brzu zaradu, i poduzetnici moraju dugoročno promišljati i dugoročno planirati i dobro se pripremiti i izabrati odgovarajuću strategiju, dakle stalno traženje poslovnih prilika, ali naravno moraju raditi i na sebi, i na izgradnji sebe i vlastitih konkurentskih prednosti, jer okruženje također ne miruje. Konkurencija ne samo iz Hrvatske, već iz Europe, kuca nam na vrata, i sve je danas otvoreno i transparentno, ruše se granice i posljednje barijere slobodnom poduzetništvu unutar Europe, a i šire.
drastično mijenjaju pravila ponašanja u poduzetništvu. Poduzetnici moraju, dakle, široko gledati, obuhvatiti sve mogućnosti i stvoriti taj pozitivni efekt, disperzirati svoje aktivnosti i, kako se to kaže u poduzetništvu, ne stavljati sva jaja u istu košaru, već pokušati se proširiti i na taj način osigurati rast, razvoj svojeg poduzeća i ono što mi želimo na makroplanu i povećanje broja zaposlenosti, dakle novih radnih mjesta. U tom kontekstu važno je strateško planirati. Pojam strategija, kao što sam rekao, potpuno je promijenio pravila ponašanja u poduzetništvu. Strategija, dakle, nameće dugoročno razmišljanje i gledanje ka budućnosti, priprema i iskorištenje svih svojih konkurentskih prednosti, potencijala i na taj način ostvarenje dugogodišnjeg ili dugoročnog održivog gospodarskog rasta i poslovnog uspjeha. Pri tome poduzetnik mora imati dvije bitne stvari, a to je ono što mi vama ne možemo ovdje pokazati i naučiti vas, a to je ta vizija i misija. Poduzetnička vizija je ono što svaki poduzetnik ipak nosi sam u sebi. Neka prilika, neka mogućnost, neka, kako što tu piše po riječniku, utvara, viđenje, što poduzetnik može ostvariti, gdje poduzetnik vidi neku priliku ili vidi nešto bolje napraviti i učiniti nego što to radi konkurencija oko njega. Često puta se ljudi odluče na poduzetništvo na način da izađu iz tvrtke u kojoj su zaposleni i znaju i vide i misle da nešto mogu bolje, drugačije ili kvalitetnije napraviti nego što se to sad radi. A poduzetnička misija je jedno poslanje poduzetnika koje on pokušava napraviti, izgraditi, pružiti jednu poruku društvu u cjelini, kako bi bio prepoznat u društvu, kako bi na neki način bio različit od ostalih, kako bi na najbolji način mogao prikazati i dokazati svoju tvrtku. I tu je ono nešto što poduzetnika čini drukčijim. Nije cilj samo često puta poduzetniku ostvariti profit danas, već dokazati se u društvu i pokazati da je on uspješan građanin, član društva i da na neki način ostavlja i dublji trag u tom mjestu, gradu ili lokaciji gdje on djeluje. Dakle, ta misija ili mission statement na engleski, kako bi se reklo, je jedna poruka koju poduzetnik šalje, evo tu su neka kratka primjeri, a to je najbolje kad otvorite web stranicu poduzetnika na internetu, a danas većina poduzetnika ima i web stranice, uvijek ispod naziva tvrtke piše nešto što poduzetnika čini specifičnim. Dakle, želimo pokazati ono što mi najbolje imamo. Često puta je to, recimo, naši ljudi su najveće bogatstvo, naše tržište, naši kupci su naš cilj. Ili kao, recimo, tvrtka Pevec kaže, u nas kupujte s osmijehom. Kako ono kaže Bauhaus, tu kupujem. Dakle, jedna poranta, jedna priča po kojem se poduzetnik nastoji razlikovati i to imajte u vidu kad radite svoje poslovne planove, da na neki način odmah kroz tu prvu rečenicu ili nekoliko riječi samo pokažete iskazati svoju misiju, što vi stvarno želite pokazati i kako se vi želite profilirati unutar te vaše grane u kojoj želite nastupiti kao poduzetnici. Dakle, neka to bude nešto kratko, aktuelno, pozitivno, orijentirano ka budućnosti, da zrači nečim jasno u okvirima neke poslovne kulture i etike, ne smije se vrijeđati konkurencije, omalovažavati drugi, ali uvijek nastojati pokazati da smo mi bolji, da smo mi kvalitetniji, inovativniji ili nešto drugo od ostalih. Nakon što smo definirali svoju viziju, odnosno viziju smo razjasnili, definirali misiju, moramo imati i neke ciljeve. Što poduzetnik želi ostvariti, koji mu je cilj? Da li želi biti vodeći konkurent na tržištu, da li želi pratiti ostale konkurente, da li želi zauzeti neku specifičnu određenu tržištu nišu u nekom segmentu. Sve to skupa mora proći i mora se dobro pripremiti i zato je tu bitno to poslovno planiranje. Danas bez poslovnog planiranja odmah treba reći nema ozbiljnog poduzetništva, a za poslovno planiranje postoje određeni alati,
a to je taj poslovni plan o čemu ćemo mi danas govoriti, jer bez tog poslovnog plana poduzetnik stvarno ne može ni sam sebi dokazati ni objasniti da li je ta njegova vizija ostvariva, realna ili nije. Poslovni plan služi i za minimiziranje rizika. Rizik se u poduzetništvu ne može u potpunosti izbaciti i iskorijeniti, uvijek će rizik biti tu, ali poslovni plan nam služi da taj rizik svedemo na najmanju moguću mjeru. I što je taj poslovni plan detaljniji, što je poslovni plan veći i što je više unutra tih elemenata poslovnog plana, to je rizik neuspjeha poduzetnika u mnogočemu smanjen. Uvijek će ostati neki vanjski negativni efekti, pojava krize koje eto nismo mogli predvidjeti u Hrvatskoj ili nešto drugo. Evo tih negativnih kretanja, izbjeglica, ratova ili slično. I to je ono što nažalost ne možemo ni u poduzetništvu predvidjeti, ali sve ostalo bi se moglo na neki način kroz poslovni plan analizirati i pripremiti se za eventualne negativne učinke takovih pojava. Dakle, poslovni plan minimizira rizik. Poslovni plan nam omogućava i mogućnost upravljanja budućim događajima. Poslovni plan nam služi dakle za kontrolu prije svega samoga sebe, za analizu ostvarenoga, planiranoga, za analizu onog što je realizirano i ono što smo stvarno zacrtali da ćemo u tom određenom razdoblju postići. Poslovni plan nam služi dakle za kontrolu. U slučaju negativnih efekata potrebno je hitno reagirati. U slučaju eventualne procjene krivog smjera potrebno je redefinirati strategiju, proanalizirati onu svoju viziju ili misiju što smo malo prije govorili i razmotriti opcije, dakle ili promjene grane, discipline ili eventualnog čak i izlaska iz poduzetništva. I sad prelazimo na ono glavno o čemu smo govorili, danas ćemo govoriti, a to je poslovni plan. Evo slobodno, ako ima kakve pitanja ili nešto, slobodno komentirajte da dignete ruku, ja ću donijeti mikrofon i dolje ako treba. Dakle, poslovni plan je jedan uobičajeni element svakog poslovnog planiranja danas i on ima neke svoje elemente koji su tu navedeni i koji su uobičajeni za svaki relevantan danas poslovni plan. I tu sam ih popisao, evo da je sad ne čitam, od poslovnog poduzetničkog projekta, o čemu ćemo sad reći nekoliko riječi. Što je to poslovni plan? To je bit priče, sadržaj, elementi, struktura, okoliš, životni ciklus, nije sve jedno u kojoj grani, u kojoj djelatnosti poduzetnik djeluje, načini upravljanja i vođenja poduzećem, te neki prateći elementi i vanjski faktori vezani uz poduzetnički pothvat. To ćemo danas ovdje proći i proanalizirati. Dakle, poduzetnički projekt. Svi ste čuli za taj termin, termin koji je širi od poslovnog plana, a odnosi se na to dakle, da poduzetnik često puta ima dobru ideju, ima onu jasno zacrtanu viziju što želi ostvariti i koja mu je misija unutar tog svog segmenta koje on želi zadovoljiti na tržištu, ali nema kapital ili nema dovoljan kapital. A s druge strane, pogotovo danas evo i u Hrvatskoj, čuli ste već svi za poslovne anđele, postoje ljudi koji imaju kapital, koji imaju sredstva, koji žele investirati u nove projekte. Jasno, tu je uvijek i država, HAMAG, Agencija za malo gospodarstvo, koja prati, investira i pomaže poduzetnicima u pokretanju vlastitih projekata. Dakle, spajamo dvije stvari. Spajaju se ideje i spaja se kapital. To je element, dakle, kroz poduzetnički projekt povezujemo zainteresirane investitore, ulagače, kreditore, državu koja je zainteresirana za pokretanje određenih poduzetničkih disciplina u nekim specifičnim regijama, krajevima i sl. A poslovni plan je jedan poduzetnički alat. Poslovni plan se radi jasno kroz danas suvremenu tehnologiju putem kompjutera. Postoji čitav niz
radnih bilježnica ili sličnih modela na internetu kako se radi poslovni plan. Odmah treba reći da poslovni plan nema jedan propisani oblik, nije ni zakonom definiran, ali postoje neka uobičajena pravila i uobičajeni elementi koji se izrađuju u poslovnom planu. Vijek, o riziku smo već govorili, ali vijek poslovnog plana uvijek mora biti negdje u okvirima realnih mogućnosti i realnih okvira. Danas je teško naći neku djelatnost i novije vrijeme nisam uopće čuo gdje bi to poduzetnik mogao ostvariti profit kroz godinu, dvije dana. Eventualno kažu u ovoj novoj industrijskoj konoplji da je to tako visoko profitabilno, da će tu biti prilika za poduzetništvo. Pa možda o tome malo razmislite. Nedavno sam imao prilike vidjeti jedan poslovni plan o toj industrijskoj konoplji koja je sad ilegalizirana kod nas i začuđujuće što se sve može napraviti od te industrijske konoplje. Čak se radi i odjeća, obuća, tekstil, uz ono što smo već čuli, ove medicinske dodatke i pripravke. I tu sam prvi put vidio da je poduzetnik iskazao, dakle, već profit u drugoj godini poslovanja. Sve ovo ostalo dalje su puno duži vremenski periodi povrata ulaganja, ali uvijek morate očekivati da to bude realno. I kad budete radili poslovne planove, morate napraviti poslovni plan minimalno za 5, 6, 7 godina. Ako ne bude povrata i ako ne bude poslovni plan opravdao svoju isplativost u tom razdoblju, onda nemojte se ni odlučivati u tu djelatnost ići jer je kapital preskup i nećete moći zadovoljiti potrebe, odnosno oportunitetno bi vam bilo bolje ulagati u nešto drugo, pa čak ili oročiti novce u banci ako ih imate. Dakle, vijek poslovnog plana ovisi o djelatnosti, o industriji, o konkurenciji i o tome vodite brigu u svom poslovnom planu da ga znate napraviti na jednoj realnoj osnovi i realnoj procjeni. Sadržaj, smo rekli, nije propisan, nije jasno definiran, nema zakona o poslovnom planu, ali je ipak uobičajeno da on ima neke osnovne elemente, a to su ovdje navedeni minimalni elementi koji moraju biti u svakom danas uspješnom poslovanju, odnosno poslovnom planu. Sažetak informacije o poduzetniku, analiza tržišta, analiza prodaje, analiza nabave, tehnički elementi ulaganja, marketing, kvaliteta, lokacija, organizacija i ovi financijski elementi koji su nam u krajnosti i najvažniji, te što je moguće više pokazatelja učinkovitosti projekta. I sad je ovo tema o kojoj ja predajem inače redovno jedno dva mjeseca, ali u sljedećih 20 minuta ću vam pokušati proći kroz najosnovnije podatke o ovome. Dakle, za uvod poslovnog plana, nakon one vizije i misije i nakon što se predstavite, naslov poslovnog plana, napravite jedan dobar sažetak. Sažetak je ono što će svi prvo pročitati, sažetak je ono što bi trebao privući pažnju investitoru, što bi trebao zadržati pažnju kreditoru u banci ako dođete tražiti kredit. Sažetak mora biti najvažniji element, odnosno najvažniji podaci iz tog poslovnog plana, gdje vi prikazujete u kratkim crtama pola stranice do stranicu ono što je tu zamišljeno. Nakon sažetka poslovnog plana, detaljne informacije o poduzetniku i investitoru. Isto tako, tu morate navesti realno što ste vi do sada radili u životu, čime ste se do sad bavili, da li imate poduzetničkog iskustva, kakvo je to iskustvo, da li ste možda obiteljski, tradicionalni poduzetnik, da li ste neki novi, mladi, start-up poduzetnik ili ste, primjerice, žensko poduzetništvo danas koje ima poticaje i posebne modele stimuliranja danas u Hrvatskoj. U kojem mjestu, na kojoj lokaciji djelujete, da li je to neka lokacija od posebne državne skrbi, interesa i slično, i da li imate vi tu nekakav specifičan zadatak i cilj koji se uklapa u neke više društvene ciljeve razvoja nerazvijenih krajeva u Hrvatskoj, razvoja otoka, zadržavanja ljudi u Slavoniji, evo što nažalost imamo danas trend i slično.
Drugi dio, dakle, informacije o poduzetniku, investitoru. Treći dio, analiza. Analiza tržišta prodaje. Analiza konkurencije, analiza prostora, analiza mogućnosti, analiza onoga što na tržištu nedostaje, ko su tu naši konkurenti, kakva je njihova snaga, kakva je njihova veličina, da li se radi tu možda o nekom monopolskom tržištu, da li je tu možda jedan veliki konkurent ili dva, tri dominantna konkurenta, i onda sve o tome ovisi kako se pripremiti za ulazak na to tržište. Da li postoje određene zapreke ulasku u tržište? Da li ti konkurenti imaju neke barijere, kako administrativne, a tako i ekonomske? Recimo, evo slušam ili gledam tu naš ovaj Labud, proizvođač koji ima ogromne probleme sa konkurencijom iz svijeta i Europe. Ne zakonske, ali i ekonomske. Recimo, konkurenti Ariel i ovi slični danas imaju jednu strategiju diferencijacije proizvoda na taj način da su napravili deterđente za crno, bijelo, crveno, šareno rublje, dječje rublje ili tako, muško, žensko, pa kad uđete u dućan imate čitavu paletu proizvoda koje vi kupujete jer je tako navedeno. I naš proizvođač to mora slijediti. Ako ne slijedi taj put, već je u problemu, ispada iz tržišnog natjecanja. Na taj način ne rade oni to što stvarno treba raditi, deterđente za posebno rublje, bijelo, crveno, šareno, ljetno, proljetno, već zato da ovakve konkurente izbace ili da potpunosti ukinu razmišljanja drugima koji žele ući u takovu industriju. Razmislite malo oko toga kad ulazite u neku djelatnost, kakva je strategija, kako se ponašaju konkurenti. Slično je recimo i u ovoj pekarskoj industriji, evo gledamo sada tu male pekare. U ovom slučaju tu su naši konkurenti koji su se okrupnili i ojačali, otvaraju se lanci sa različitim spektrom pekarskih proizvoda i usluga. I sad ulazak nekog novog malog pekara, konkurenta u tu industriju, zahtjeva pokrivanje svih tih različitih vrsta kruha, kifli, peciva i svega ostalog što već danas možemo naći u pekarama. Rezultat ovoga je, dakle, procjena i ocjena što mi stvarno možemo učiniti na tom tržištu, kakve su naše realne mogućnosti i na što mi tu možemo ozbiljno računati. Srazmjerno tome definiramo i svoju strategiju ponašanja. Zatim tržište nabave. Da li imamo na raspolaganju sve raspoložive resurse, sve raspoložive sirovine koje su nam potrebne, u kojem roku možemo doći do tih sirovina, jasno koja je njihova cijena i kvaliteta, da li možemo ih imati na pravo vrijeme, na pravom mjestu, taj koncept just in time danas je iznimno bitan u poduzetništvu, jer je tu jako bitno imati taman dovoljno inputa na zalihi, da nemate ni troškove zaliha, jasno ako vam ih i nedostaje, onda imate zastoj u proizvodnji, sve prekomjerno zadržava i vaš kapital i smanjuje vašu likvidnost, a to je danas u poduzetništvu, znamo, jako bitno. I na osnovu te analize donosimo odluku koliki obujam proizvodnje mi možemo proizvesti i koliki volumen tržišta pokriti. Prelazimo na peti element poslovnog plana, a tu se govori o tehnologiji. Današnja tehnologija i tehnološka rješenja su uvelike omogućila ulaganje, odnosno ulazak u poduzetništvo, ali isto tako s druge strane nameću i pravila praćenja tih tehnoloških promjena i napretka. Poduzetnici koji to ne prate i koji su tu malo popustili imaju uvelike problema, jer nova konkurencija prateći nove tehnologije brzo napada, zauzima njihovo mjesto. S tim u vezi treba spomenuti i ljude, ljudske resurse koji tu tehnologiju koriste i koji s tom tehnologijom stvaraju rezultat, poslovni uspjeh. Dakle, tu dodajemo ljudski faktor, ljudski kapital ili, kako danas popularno govorimo, intelektualni kapital i svu ostalu nematerijalnu imovinu koju danas iznimno treba paziti i vrednovati, jer većina današnjih poslovanja je nematerijalnog karaktera. Prateći tehnologiju, poduzetnik se orijentira na jedan način, na jednu strategiju, strategiju inovacije ili strategiju implementacije nove tehnologije,
A s druge strane, poduzetnik može izabrati drugi put, strategiju imitacije, pa na neki način nastoji imitirati ostale, ali ipak se malo distancirati na način da ne bude to kopiranje, da ne bude tu zakonskih problema i na taj način, na svoj način raditi nešto bolje, nešto drugačije od konkurenata u okruženju. A uvijek školski primjer, tu ja govorim, našim poduzetnicima su hrvatske pice i hrvatske pizzerije. I tu smo mi, dok sam ja još bio mali, počeli imitirati Italijane i njihove pice, jedno obično talijansko tradicionalno jelo koje su naši poduzetnici inovirali, imitirali i na najnačin unaprijedili da danas Talijani kad dođu kod nas na more kažu da su pice kod nas bolje nego u Italiji. Pa eto primjera kako se može strategijom imitacije i razviti poduzetništvo. Sljedeći korak koji poduzetnik ima i koji treba napraviti u poslovnom planu je razmotriti marketing, marketinški plan. Kako definirati ovo sve i kako ovo sve prezentirati javnosti isto nije mala i lagana zadaća. Možete vi imati i odličnu ideju, i viziju, i misiju, i sve ovo do sad pripremljeno i pokriveno, ali ako vi to niste pokazali tržištu, ako vi na tržištu niste prepoznati, sve nam ovo može lagano pasti u vodu. Dakle, marketing je iznimno danas bitan, kako poslati poruku, kako privući kupce i kako te kupce pokušati dugoročno zadržati, to je isto bitna stvar, a ne samo kratkoročno im prodati ili jednokratno im prodati proizvod i poslije prekinuti s njima suradnju. Danas taj potrošački kapital, kapital potrošača, predstavlja iznimno bitnu stvar u poduzetništvu, zadržati taj kontakt sa svojim potrošačima, informirati ih o novim proizvodima, novim uslugama i prisiliti ih na taj način, dakle, da budu dalje naši potrošači i vjerni nam kupci. Marketinški plan možemo provoditi, dakle, kroz, tu nam je pomoć danas interneta, već sam spomenuo web stranice, različite marketinške aktivnosti putem tih banera i slično na webu, ili evo ovakvi sajmovi, događanja, tradicionalni oblici marketinga kroz TV, različite reklame ili ove, kak se zovu, Big Brothere i slično, koristiti za promociju svojih proizvoda. O marketingu se može puno pričati, ali eto toliko za sada. Svakako imajte u vidu razraditi marketinšku strategiju svojih proizvoda, pogotovo ako se radi o novom poduzetniku, ako ste vi, većinom vidim vas ovdje mladi, novi poduzetnici koji po prvi puta ulazite u poduzetničke vode. Kako biti prepoznat na tržištu? Sljedeća stavka poslovnog plana je kvaliteta. Danas kvaliteta nije samo priča kao što je to bilo prije, dakle tradicionalna, ne znam, njemačka kvaliteta, japanska kvaliteta i slično. Pojam kvaliteta danas više nije samo ovako u zraku virtualan, pojam kvaliteta se danas mjeri, prati, certificira, postoje ISO standardi, norme, sustavi kvalitete koji striktno propisuju kako, što, na koji način treba raditi, izvesti i osigurati poslije toga servis i sve postprodajne usluge za taj proizvod ili neku djelatnost kojom se bavite. Sustavi kvalitete danas nalažu jasno definirana pravila ponašanja. Želite li vi ostvariti nešto u prehrambenoj industriji, ugostiteljskoj industriji, tekstilnoj industriji, proizvodi koji moraju zadovoljiti te standarde koji su definirani i propisani. I onda kad dobijete certifikate, opet iskoristiti ih u marketinškoj promidžbi i kako bi se definirali na taj način i bili prepoznati na tržištu po visokoj kvaliteti proizvoda. Još jedna bitna stavka u poslovnom planu je lokacijska analiza. Svaka djelatnost u poduzetništvu ima svoje specifičnosti i nisu sve lokacije idealne za sve, jasno, poduzetničke aktivnosti, nisu sve pogodne za, recimo, ne znam, turizam ili za industrijsku proizvodnju.
ali hvala Bogu mi smo Hrvatska relativno mala zemlja sa širokim mogućnostima od mora do Slavonije, dakle vrlo lako se možete pomaknuti par sto kilometara i promijeniti djelatnost iz jedne u drugu. Dakle, ta lokacijska analiza je usmjerena na tome gdje ćete vi raditi, gdje ćete obavljati svoju proizvodnju, gdje ćete obavljati prodaju, možda tko će vam voditi distribuciju, da li ste blizu distributivnih kanala, odnosno blizu recimo željeznice, autoputa i gdje je to vaše tržište, koliko je udaljeno, nije svejedno, dakle koliki su vam ti troškovi transporta ili opet s druge strane koliki su troškovi transporta sirovina do te vaše same proizvodnje. Međutim, danas opet se vraćamo na taj internet. Imamo internet i internetsko poslovanje koje je omogućilo i rad na daljinu, taj već famozni outsourcing, gdje čitav niz svojih poslovnih aktivnosti možete predati i prepustiti drugima, da vam drugi to rade bolje i jeftinije nego što to radite sami. I evo već od računovodstva, koja je prva stvar, informacijskog servisa ili marketinga, sve to poduzetnici mogu prepustiti drugima i koristiti blagodati interneta, ajmo tako reći, dakle da svoje poslovanje fokusiraju na ono u čemu se oni stvarno bave. Na taj svoj takozvani core business, temeljno poslovanje, a da ostalo prepuste drugima. Evo, samo sekundu, malo je sparno ovdje gore. Dakle, govorimo o lokacijskoj analizi. Nemojte zaboraviti, dakle, u svoj poslovni plan analizirati ovu lokaciju gdje vi to namjeravate raditi. I još tu treba dodati i danas potporu i pomoć države. Evo, čuli smo danas da će grad Vinkovci dati prostor poduzetnicima, odnosno najboljem poslovnom planu kojega dobijemo, da može stvarno pokrenuti, realizirati svoj biznis, svoj projekt. I tu je ta pomoć države danas bitna u Hrvatskoj. Te lokacije se često puta sele, odnosno poduzetništvo se seli u te poduzetničke zone koje se grade po Hrvatskoj, gdje država daje određenu pomoć infrastrukturalnu poduzetnicima za pokretanje svojeg projekta, i tu je ta pomoć i tu možete slobodno navesti i da očekujete to od države u tom smjeru, dakle da vodite svoj plan, da ga realizirate u određenoj poslovnoj zoni. Dolazimo do devete točke, možda i najsloženije točke u poslovnom planu, a to je jasno financijska priprema ili financijski elementi poslovnog plana. Ovo sve do sad što smo pričali je većinom opisni dio ili deskriptivni dio poslovnog plana, a ovo je jedan financijski dio gdje su brojke neumoljive i gdje brojke čvrsto pokazuju je li ovo isplativo ili nije. I sad o svakoj od ovih točaka bi ja trebao pričati barem ovoliko koliko sam ukupno do sada pričao, od planiranja ukupnog prihoda, investicije u stalna ili fiksna sredstva, ulaganje u obrtna sredstva, o amortizaciji, troškovima poslovanja, fiksnim, varijabilnim troškovima, o izvorima financiranjima, da li su to vlastita sredstva, krediti i slično. I na kraju dolazimo do one krune poslovnog plana, a to je račun dobiti i gubitka. Račun dobiti i gubitka je ono što neumoljivo pokazuje da li je taj vaš poslovni plan isplativ ili nije. Za kraj poslovnog plana imamo te ocjene ili pokazatelje uspješnosti. Što ih je više, što se detaljnije analizira poslovni plan, jasno se može donijeti bolja ocjena o isplativosti ili neisplativosti ulaganja u toj poslovni plan. Evo, ja ću samo navesti tri osnovna pokazatelja. Najšira, a to su pokazatelji učinkovitosti, likvidnosti i rentabilnosti, odnosno profitabilnosti.
Koji su to pokazatelji? Stvarno ih ima čitav niz i poslovni plan može prerasti u jednu čitavu financijsku analizu, jedan financijski elaborat u kojem su ti poslovni planovi došli do te mjere da mi te poslovne planove danas imamo i oko 100 stranica gdje je ta financijska analiza gotovo pola toga poslovnog plana. Dakle, što ih je više vi proanalizirate, što ih vi više napravite i bolja će biti i sigurnija odluka o ulaganju. Uobičajeno je u posljednje vrijeme da se u poslovne planove doda i ocjena osjetljivosti. Ocjena osjetljivosti govori nam na ono što smo već na početku spomenuli, to su te promjene kako u toj industrijskoj grani ili u okruženju, ali i promjene u društvu, neki negativni trendovi, dakle inflacija, kriza, promjene tečaja valute ili promjena nekih zakonskih okvira poslovanja poduzetnika koji su kod nas, nažalost, česti, mogu sve ovo što smo do sada naveli ugroziti. Dakle, u to ocjenu osjetljivosti moramo pažljivo razmotriti kako to sve može utjecati na nas. Što bi se dogodilo kad bi kliznuo tečaj za 5%? Kada bi došlo do inflacije? Što bi se dogodilo kad bi država povisila ili smanjila, dobro, kad bi smanjila PDV, bilo bi bolje, ali kad bi slučajno povisila PDV. Dakle, tu moramo napraviti neku rezervu, a to je najbolje za početak kroz određenu SWOT analizu, gdje kroz vlastite snage i slabosti dokazujemo svoje prilike, ali i ukazujemo na moguće prijetnje koje mogu nam spriječiti poslovni nam uspjeh. Po završetku poslovnog plana još postoji mogućnosti za dogradnju, a to je svakako osvrnuti se na mogućnost pomoći danas. Na okružje poduzetništva je potrebno gledati pozitivno, poglavito danas u situaciji kad imamo fondove Europske unije, kad imamo mogućnosti kreditiranja, dobivanja bespovratnih sredstava i širom otvorite oči, ugledajte prilike i prijavite poslovne planove na sve moguće danas otvorene natječaje, jer to je najbolji put danas za iskoristiti ovu priliku u kojoj se nalazimo i to još relativno kratko vremena, možda godinu, dvije, a to ćemo možda kasnije kroz ovaj forum komentirati, koliko Hrvatska može iskoristiti iz ovog fonda ili iz ovog ulaska našeg u Europsku uniju. Ako to sad ne iskoristimo, bit će poslije puno teže ući u poduzetničke vode. Dakle, postoji, danas je, što se tiče toga, idealno vrijeme i za ulazak u poduzetništvo. Evo, kao što čujemo, izlazimo iz krize, tako da stvarno trebamo zaživjeti poduzetništvo u Hrvatskoj. To je najsigurniji put i najbolji put za ozbiljan gospodarski rast i oporavak. Neke velike investicije iz inozemstva, kao što vidimo, ne dolaze, moramo se dakle okrenuti sami prema sebi i država se mora okrenuti prema poduzetnicima i još jače, još čvršće se svi nas da to zalažemo da se Hrvatska pokrene u poduzetničkom smjeru i da svi ti prateći instrumenti i prateća infrastruktura hrvatskog poduzetništva stvarno se stavi u funkciju pokretanja poduzetništva, a samim time i hrvatskog gospodarstva u cjelini. Već smo se dotaknuli toga što tu poduzetnik treba znati. Poduzetnik treba danas široko pratiti i svu moguću raspoloživu literaturu, pratiti sve informacije, ovakva događanja, sajmove, forume i slične manifestacije i gdje će biti informiran o događajima, promjenama, pravnim regulativama, mogućnostima, promjenama na tržištu, promjenama na tržištu, rekli smo, prodaje, tržištu nabave, promjenama u mogućnostima financiranja, prikupljanjima kapitala, promjenama na tržištu rada, zapošljavanju ovom uz poticaje, kao što se to danas potiče, zapošljavanje pripravnika,
ili slično, sjećamo se onih programa što smo imali na fakultetu, s fakulteta na posao i slično, gdje su poduzetnici dobivali značajne benefite ako su zaposlili direktno završene studente koji su kroz taj, na taj način stjecali određena iskustva za početak možebitnog samostalnog poduzetništva u budućnosti. Dakle, pratite promjene u okruženju. U dvije riječi, što poduzetnik treba znati o poslovanju svojeg poduzeća, uz određena znanja i danas treba to reći da se poduzetništvo može itekako dobro naučiti i pripremiti, poduzetnik ima puno veće šanse za uspjeh. Prije smo često govorili, još uvijek se spominje često da se poduzetnici rađaju. Je, rađaju se poduzetnici, ali od današnjih poduzetnika u svijetu po analizi svega je 3% poduzetnika koji su naslijedili nešto svoje i koji su samo tako postali poduzetnici. Većina poduzetnika ili tih 97% ili su sami krenuli u svoj posao ili su od nečeg maloga, nekog malog tradicionalnog obrta razvili jedan ozbiljan poduzetnički pothvat. Cjeloživotno učenje, obrazovanje, praćanje novih trendova u poduzetništvu, da ne govorim ja kao profesor, da treba učiti, pratiti. I mi kao profesori stalno učimo, sudjelujemo na međunarodnim skupovima, konferencijama, pratimo promjene u poduzetništvu, nastojimo ukazati na to da danas poduzetnici trebaju razvijati svoje strategije, trebaju svoja poduzeća voditi ka tom strateškom uspjehu, ne trebaju gledati kratkoročno profite, jer tako gledanje je siguran put ka neuspjehu. Treba gledati dugoročno rasti, razvijati svoje poduzeće, koristiti konkurentske prednosti svog poduzeća, koristiti svake prilike i promjene na tržištu, pratiti promjene u okruženju, kao što smo rekli danas, prilike koje nam se nude kroz ove fondove EU, i na taj put, kroz taj put i uz odgovarajuću jasnu strategiju koja je priča za sebe, voditi svoje poduzeće ka dugoročnom održivom poslovnom uspjehu. Pritom treba voditi brigu o životnom ciklusu proizvoda. Još jedna bitna stavka na koju vam moram ukazati da je danas brzina promjena na tržištu značajno veća nego što je to bilo prije 10 ili 20 godina. Gledamo i sami, mobiteli na primjer zastaraju za godinu dvije dana, kompjuteri za 4-5, automobili isto tako. Dolaze novi proizvodi, dolaze nove usluge, novi konkurenti zamjenjuju stare postojeće ako su oni zakasnili, ako se oni nisu snašli na tom tržištu. Pogledajte u svjetskim industrijama gdje su danas dojučerašnji lideri u mobilnoj industriji, recimo sjetimo se Motorola, Nokia i sličnih, koji je danas tržišni lider u tom segmentu, a pitanje je što će biti za godinu dvije kad kineski proizvođači još malo ojačaju i kako će tu doći promjena nova, što nas tu očekuje. Ista stvar i u poduzetništvu, svedite to na hrvatsku razinu, na hrvatske poduzetnike, na proizvođače, evo, svuda oko nas, od građevine, građevinskog materijala, građevinskog sektora, gdje su isto tako promjene brze i gdje svako malo dolaze nove tehnologije, nova rješenja i novi poduzetnici koji istiskuju klasične, tradicionalne, koji nisu se suočili, nisu se spremili za te promjene u tim poslovnim ciklusima. Dvije, tri riječi za kraj o izboru strategije poduzetnika. Jedna priča koja je široka i kojoj mi pričamo na čitavom jednom poslijediplomskom studiju, kako poduzetnik bira strategiju i kako poduzetnik nastoji postići poslovni uspjeh. Dakle, izbor odgovarajuće strategije je pitanje poslovnog uspjeha. Promašaj, kriva strategija, već izlaska na tržište, već nastupa na tržištu poduzetnika odmah u startu diskvalificira. Zatim, izbor krive strategije rasta, promjena, nagla prelazak u neku drugu granu, prije vremena
povećanje obujma proizvodnje, prije vremena zaduživanje, dokapitalizacija ili slično, često puta je i poduzetnik koji su inicijalno ostvarili poslovni uspjeh dovela u krizu ili dovela u stanje da moraju izaći iz poduzetništva. Iz toga je danas pitanje strategije u poduzetništvu posebna nauka kako nastupiti na tržištu. U najkraćim crtama, kako nastupiti na postojećem tržištu sa postojećim proizvodom, odgovarajuća strategija. Na postojećem tržištu sa nekim novim proizvodom, jedna nova strategija. Kako izaći na novo tržište sa sadašnjim postojećim proizvodom, strategija izlaska, dakle, na međunarodno tržište, na neko šire tržište, ili pak sa jednim potpuno novim proizvodom na jedno čitavo novo tržište u kojem nemamo dovoljno iskustva i gdje nismo još prepoznati, zahtjeva opet specifičnu strategiju. I tu su navedene samo naslovno okvirne strategije o kojima vodimo brigu u poduzetništvu, a naglasak je priče, dakle, da strateško promišljanje i strateško poduzetništvo danas je poduzetništvo koje nam jedino može zagarantirati poslovni uspjeh u ovom globalnom poslovnom okruženju u kojem danas živimo i poduzetnici djeluju. I pritom još jednom naglasiti da bez ozbiljnog poslovnog planiranja ne možemo zamisliti nikakvo ozbiljno poduzetništvo danas u Hrvatskoj. I evo, priču bi ja priveo kraju, taman imam još 2 minute do 12 sati za eventualno neko pitanje, a za sva ostala pitanja i za svekoliku pomoć u izradi vaših poslovnih planova ostavljam ovdje svoj mail adresu kontakt. Imate jednu web adresu mojeg studija strateško poduzetništvo gdje imate čitav niz materijala, radnih bilježnica, primjera poslovnih planova, kako se to radi, primjera uspješnih poslovnih planova mojih studenata. I ako vam to bude o pomoći, meni će biti jako drago, a evo, ostavljam sad vama priliku za svako pitanje. I hvala vam na pažnji. Di nam je moderatorica, jesmo... Kolega, imate pitanje možda za sve nas? Izvolite, kolega. Dobro. Komentari, da pače, možda smo... Ovdje imamo nekog od poduzetnika koji ima neko iskustvo pa želi ovo prokomentirati, to bi mi bilo drago čuti. Ili ćemo to ostaviti za ovaj okrugli stol kad svi sjedemo gore. Dobro. Ništa onda. 12 sati, ja sam bio točan. Pauza je pola sata. Hvala na pažnji još jednom.